Šumarska inspekcija je u listopadu prošle i u siječnju ove godine provela nadzor nad radovima na Pulskim Valkanama te utvrdila da prilikom krčenja šume za potrebe izgradnje nogometnog igrališta nije prekršen Zakon o šumama. Kao što je poznato, izgradnja novog igrališta popraćena je prosvjedima aktivista i osporavanjima platforme Možemo, a koji tvrde da se sječa stabala obavlja nezakonito, odnosno bez doznaka za sječu od strane Hrvatskih šuma, te stoga ovakav nalaz inspekcije ocjenjuju kontradiktornim. Također, problematično im je i to što se sve odvija dok traje spor između grada i države oko vlasništva nad tamošnjim zemljištem. Prvi čovjek grada Pule sve te ocjene smatra posve promašenim i poručuje da se na Valkanama sve odvija prema zakonu. Pa najvažnije da se potvrdilo da smo radili po zakonu, da radimo po zakonu. To je početak i kraj, vjerujem, kraj manipulacijama. Ne aktivista koji se uvijek bore jeli za svoje i to je posve legitimno koliko platforme Možemo, na čelu sa Dušicom Radojčić, koja to redovito koristi u svoje političke svrhe i dobila još jedan čorak, rekao bi tako, politički. Dakle, radimo nogometni teren, ne radimo nikome vilu za odmor, uređujemo prozor koji je bio zapušten, srušili smo 80 stabala koji su u očajnom stanju, posadili u 2,5 godine preko 1000 stabala, 500 stabala sadimo u ovoj godini, to nitko ne spominje. I šteta što se još jednom stvorila jedna negativna slika i o našem gradu, medijima i tako dalje, i sad to opet moramo popravljati, a radimo nogometni teren, dakle ne govorimo o nečem drugom. Prema tome, evo, drago mi da je takav nalaz inspektorata. Mi radimo dalje, nadam se, volio bih da do dana grada otvorimo nogometni teren, da teren bude pun djece i da napokon imaju uvjete za rad. Ne samo djeca NK Uljanika, koliko će to koristiti drugi građani, to će biti reprezentno. Ovo nije lakmus papir za nikakav drugi projekt, dakle mi radimo ono što je u gradskom vlasništvu, ovo je parcela 1/1 gradska. Mi ćemo riješiti spor sa državom koji će ići dalje tijekom svoje, međutim mi smo vlasnici tog dijela zemljišta i ja mislim da je to sve pozitivno i dobro, jer je dobro u interesu je grada, ljudi koji borave i žive u našem gradu. Tako da mi je naravno drago da je tako odluka, ali idemo dalje i borimo se, radimo pošteno i vrijedno i vjerujem da ljudi to prepoznaju, da ljudi prepoznaju one koji samo govore, koji govore u prazno i da prepoznaju one koji rade. A i mi kad radimo, griješimo, naravno to prvi kažem, ispričam se za nešto što nije dobro, ali isto tako konkretno radimo i to se vidi u gradu. Drugim riječima, gradonačelnik tvrdi da spor sa državom ni na koji način neće ugroziti izgradnju nogometnog igrališta. Dakle, vi imate drugim projektima sporova, ne samo grada i drugih. Prema tome, spor je, međutim, mi smo i dalje vlasnici. Spor će ići nakon to da ćemo biti vjerojatno suvlasnici država i mi, svako će imati svoj dio tog terena i to je to. Prema tome, u dijelu idemo tako. Ovo je sad naš dio, mi ćemo tu napraviti teren i to niko nikome neće uzeti. Da još jednom podsjetimo, nakon što je NK Uljanik zbog izgradnje bazena ostao bez svog pomoćnog igrališta, grad Pula je odlučio u suradnji sa Hrvatskim nogometnim savezom na ovom mjestu izgraditi potpuno novi teren. Pritom se HNS obvezao donirati i travnjak za igralište. Ugovor o donaciji potpisan je u rujnu prošle godine, nakon čega su krenuli radovi.